Dragi gledatelji, lijep pozdrav! Za vas smo i ovog tjedna pripremili niz zdravstvenih tema i priča. Dobrodošli u emisiju Ključ zdravlja. Ostanite s nama i u ovotjednoj emisiji pogledajte. Kakvo je mentalno zdravlje nacije? Što jesti nakon blagdana? Što je to Turnerov sindrom? Turnerov sindrom nastaje uslijed potpunog ili djelomičnog nedostatka jednog od dva spolna kromosoma, pri čemu fenotipski nastaje žena. On je najčešći poremećaj spolnih kromosoma u žena. Mi smo o njemu pričali s Marinom, koju taj sindrom nije sputavao u životu, jer živi život punim plućima. Turnerov sindrom obično nije nasljeđen, prije nastaje kao rezultat genetskog poremećaja tijekom formiranja pojedinih ćelija u roditelja ili u embrionalnom razvoju, ranijih ćelijskih dioba tijekom razvoja. Nisu poznati okolišni rizici, a ni dob majke također nema poznatu ulogu. Turnerov sindrom je manjak kromosoma kod djece, znači zaostatak u rastu. Ja sam se od 1992. po tom dijagnozi liječila u Vinogradskoj. Marina je prošla niz liječenja hormonskom terapijom da bi izrasla do današnje visine. Mene su svaki put kod hospitalizacije, kada sam znala na dan, dva zbog pretraga biti, ostavljena u bolnici, znala sam narasti do 5 cm, 10 cm, znači terapija je vrlo učinkovita i jako sam zadovoljna cijelim timom. Bilo su vrlo, ajmo reći, znatiželjno dijete, ne znam što me zapravo potiče, niko baš kao dijete ne voli bolnice ili to, ali ja sam recimo kao malo dijete voljela onako malo švrljati po odjelu, vidjeti šta tete medicinske rade, pa tamo oko malih beba, pa onda proučavam i onda me nekako s vremenom, ajmo reći, malo potakla ta znatiželja za upisivanje medicinske škole. Zbog svega što je i sama prošla bi savjetovala roditeljima, ukoliko primijete neke nesvakidašnje nepravilnosti u djetetovom odrastanju, neka odmah potraže liječničku pomoć. Sugeriram svima koji već kod djece primjećuju taj nedostatak da odmah krenu na tu terapiju, jer zaista je potrebno, jer mogu izaći iza toga velike posljedice na rad bubrega, štitnjače, već jer to su zapravo žlijezde sa unutarnjim izlučivanjem. No Marinu u životu ništa nije obeshrabrilo. Iza nje je i nekoliko operacija koje je stoički podnijela i naučila živjeti zajedno sa svojom bolesti. Sada kao odrasla žena odlučila je svoje komunikacijske vještine, ali i intrigu usmjeriti na svoj Instagram profil. To sa otvaranjem Instagram live-a Marina i gosti je zapravo počelo od neke, ajmo reći, pa sulude ideje. Svi koji su ljubitelji Big Bang Theory, kad vidite kako Sheldon vodi iz svoje sobe zabavne zastave, i ja onako gledam i duže vrijeme, već pola godine, godinu dana razmišljam, rekao, pa nije taj onako Sheldon bedak. I ja slučajno otvorim profil Marina i gosti i intervjuiram znači osobe iz društvenog života. Do sada je ugostila mnoga poznata lica hrvatske glazbene scene, svi se uvijek velikodušno odazovu pozivu. Tako hrabra i odvažna, ali i samouvjerena i puna volje za životom, svima je poručila. Moja poruka je da se bore za svoja prava, da ne budu izloženi nekoj diskriminaciji, omalovažavanju kao što sam ja doživjela. Doživjela sam pogrdnih komentara na svoju visinu, sve živo. Prije me to smetalo, ali sada sve što sam starija nekako drugačije se razmišlja, zreliji si. Tako da poruka je da se ne odustaje od svojih snova i da se svatko bori za
prava, jer može se kad se ustraje u tome. Svatko ko padne u depresiju zbog nekih ružnih, otrovnih komentara, preporučam da budu onako uzdignute glave, jer ne kaže se zabadava, ne radi onome što ne želiš da ti se radi. Život je neprevidan i vrati uvijek za nešto loše što napravimo. Recimo, imala sam nekih svojih pogrešaka u životu, nestašluka, ali naučiš s vremenom i sa svojim godinama. Jer ako se prema životu i dijagnozi postaviš kao Marina, vjerojatno te ništa neće spriječiti da radiš ono što voliš, ali i živi život punim plućima.